jer to je bilo vrijeme kad je bilo opasno zato što se nosilo oružje. Danas živimo u opasnosti, danas je se oružje i danas treba puno više hrabrosti potegnuti ovo što se sada poteže i na način na koji se sada poteže. Poznajem dobro iz tog vremena, bili smo više puta u situacijama kad se brani gori život i samo na jednom mogu reći da vas neće ostaviti i neće vas biti. Svima vama koji ste došli već nas ovdje, želim reći hvala. Hvala vam za svoju nazočnost i neku nebojivost, promjene se moguće. Samo jedno očekujem od vas, na pravdu je odlažno. 2. listopada iziđete na vaše izborno mjesto i kažete da HKDU u hrvatskom hrastu i našem Peri Barbariću Peri. Hvala Isus i Marija. Poštovana gospodo, sve vas iskreno pozdravljam. Zahvaljujem na tome što sam pozvan da večeras budem ovdje s vama na ovoj javnoj tribini i da održim predavanje o temi Kršćanska nada u životu vjernika. Tema je važna i aktualna. To mi je čast i to sam vrlo rado prihvatio. Unatoč moje dobroj volji, zbog određenih okolnosti ovo najavljeno izlaganje odgodit ćemo za neko vrijeme koje je ispred nas. Nadam se uskoro. Zazivam Božji blagoslov na sve one koji rade na zajedničkom dobru u našem rodinu. Svako vam dobro. Pradario Galić, Open. Dragi kandidati, oni koji su malo više pratili medije zadnjih dana, mogli su vidjeti nešto čudno, možda nekima. Neki su mogli prepoznati i nešto ružno. Mogli su vidjeti bjesomučne napade na mene, na kandidata za načelnika Peru Barbarića, koji su čak otišli na osobnu razinu, radi raznih razloga. Ali jedan od tih razloga je bio onaj koji je recimo mene osobno pogodio, a tiče se jednog termina, naziva koji opisuje djelatnost oni koji rade nešto što je više javna tajna. To je u biti postala profesija. Ja sam je samo imenovao, nisam ja otvorio nikakvu toku vodu. Jednostavno sam nazvao stvari pravim imenom. Ubojice nade, kako ih ja prikladno nazivam, su oni koji samo gledaju, snimaju, prokazuju, traže načine da nas sve skupa zastraše, jer onaj ko nije njihov treba da bude zastrašen ili ostranjen, na bilo kakav način, bilo egzodusom, odlaskom u Njemačku, bilo tako da može ostati, ali da šuti, o njima sam progovorio. Bez ikoga, da sam ikoga imenovao, onaj koji se pronašao, u tome dobro se pronašao. Ubojice nade su oni koji među vas, među nas, ubacuju i šire priče kao što su. Što ćeš tamo? Što ti to treba? Skloni se, imat ćeš problema. To su oni koji ubacuju priče, skloni se od tamo, dijete ti neće nikad posla naći. Sve to zato što je to ili ti, ili član tvoje rodbine nije na listi ili nema člansku iskaznicu HDZ-a BiH. Ponavljam ovo još jedno. Nema člansku iskaznicu HDZ-a BiH ili nije na listi. Još gore, ne daj Bože, da je na nekoj drugoj listi. Ne daj Bože, u njihovim očima. Ubojice nade su također oni koji kada se približe izbori, počnu asfaltirati puteve. Eto, kao, predstavit će se i dobročiniteljima, što možda nekad i je bilo dobročinjenstvo. Međutim, nakon 26 godina čineći iste stvari i očekivati da ih se smatra dobročiniteljima radi komada asfalta, to mogu samo oni koji smatraju da su bogovi na zemlji. To su bojice nade. Plakatu, promjene su
moguće, tvrdi nam, ne da su moguće, već su nužne. Nužne. Ono što sam ja vidio u ovih 5 godina u općinskim službama, to je katastrofalno. Stanje je katastrofa. Ja sam htio postaviti pitanje Kerbiju na koji će način riješiti naše organe uprave. Naša općina ima 130 zaposlenih. O nekim mjerovima trebalo bi imati dugo manje. Naša općina ima 2 javna poduzeća. Veliki gradovi kao Zagreb nemaju 2 javna poduzeća. Zagreb ima Holding i to je to. Što će nama 2 poduzeća javna? Ja sam rekao i načelniku i sadašnji kandidatu za načelnika da je to pravomoćno. Protiv je pravomoćno. Reći ću vam jednu stvar. Gospodin je pitao kako udžbenike i prevoz za djecu. Vrlo jednostavno. Pitao sam načelnika nedavno na sastanku šta i bio je predrag Smoljan, koji je moj prijatelj. I on je mu kao čovjek sve najbolje mogu reći. Pitao sam šta Rotin u ovom momentu radi i šta može uraditi. I direktor kaže, ja u ovom momentu imam moć samo da promijenim poneku sijalicu i da zakupim poneku ruku. I velim načelniku, i ti zato imaš 30 ljudi zaposlenika. Kaže, pa šta ću da radim? Ovo vam se punim da je svaka riječ istina. Ja mu kažem, ostavi 5 ljudi koji ti trebaju, ostalo riješi. A tu leži novac i tu se troši novac na uhljebe koji bi trebao za našu djecu da se potroši, za mlade, za sport. Da ima snage pokazao je kandidirajući se za načelnika općine Čitluk. Da ima vjere potvrdio je svojim kršćanskim svjetonazorom, a da je borac i da se ne predaje, svjedoče njegovi ratni suborci, njegovi politički istomišljenici s kojima godinama bije bitku u općinskom vijeću. Vaša potpora dovoljan mu je zalog da borba nije uzaludna. Pred nama su općinski izbori, a pred vama stoji kandidat za načelnika u općini Čitluk, Pero Barbarić Pepi. Hvala vam još jednom što svjedočite svoju građansku hrabrost. Na poseban način pozdravljam ovdje našeg Fratarija koji ima hrabrosti i odvažnosti na moj poziv doći ovdje i napraviti ovaj korak. Ja sam mu i govorio dobro radnosti, ne bih želio da bude neugodnosti, zato vas sve molim da ga pozdravimo, što nam je čast. Želim pohvaliti sve ono dobro što ste napravili do sada sa ovom aktivnom vlašću. Nisam došao ovdje da pljujem po HDZ-u, ni po svom protivnom datu. Ono što ćemo provati naprijed, to je sve ono što smatramo da nije dobro i što nisu dobro napravili. Vidim ovdje, rekli su mi ovi mještani, ovaj put koji je zadnji put rađen sve 4 godine i nemate vas. Ja sam rekao, evo, ako bude prilike, nešto ćemo naprijed po tom pitanju. Zahvaljujem se najprije ovim svojim prijateljima koji su svoje ime stavili na ovu listu. Od prvoga mjeseca sam ovlazio kao pčelica da te ljude nekako uvjerim da dođu da stave svoje ime. Možete zamisliti koje sam priče i priče. U zadnje vrijeme kad sam bio zastavić, pa sam vidio da mi najviše pali ova priča kad sam bio s generalom, kaže on meni Pepi, šta je ovaj narod ovo? Ja vidim šta je. Kaže on meni kad sam bio u Etiopiji, vidio sam, kaže, malu djecu koja umiru po putu. Gledao sam kako lešina čeka kad će umri da ga pojedu. I meni pada na pamet, Bože dragi, koliko lešina ovdje hoda da nas umrti, da ne branimo svoju djecu. Zašto sam uzeo taj slogan nepovratno?
Pa vidio sam da ovaj narod ima toliki potencijal, ali nikako mi nije bilo jasno zašto se događa ovo što se događa. Onda sam shvatio da je glavni mehanizam sinova tame, glasnički zove sluga, knjeza tame, da blokiraju ljude preko straha. Onda sam rekao, mi nemamo neke snage. I ovo sve što imamo naših potencijala, uspjeli smo u pravcu da nekako ljude oslobodimo straha. Jer ako se budemo bojali, izvor svih nedaća je naš strah. Moramo se osloboditi, jer naša djeca nijemo gledaju u nas. Kako ćemo ih sutra reći, zašto će se možda naći u Dortmundu? Izabrali smo onaj sloga Brodnju Dortmundu. Mi ćemo, ako Bog da, za 4 godine uvesti liniju Dortmund Brodnju. Nažalost, u prošloj godini iz Brodnja je se iselilo negdje 913 ljudi u općinskim podacima. Mi to nismo mogli vjerovati. Realna procjena da je od prošle godine do danas preko 1500 Brodnjaka otišlo van. Znači, nešto se događa, događa se ih dođu. Što su nam napravili? Znači, ja sam se samo ovdje usredotočio da pričam o ovoj temi straha. Što su nam napravili? Vjerujte mi, napravili su kolektivnu autocenzuru. Svi mi znamo šta trebamo reći pred tim, a niko ti to ne govori. Svi se pazimo. Počeli smo šaptati od 45. godine, ponovno nažalost, kao nekada. I zato smo mi došli ovdje da kažemo, evo, ne bojim se s tim. Mi nismo svjesni koliko ovo što mi radimo ima refleksije na druge ljude koji gledaju u nas, a ne mogu biti ovdje, a žele da bi biti ovdje. Stvorili smo jedan zatvor otvorenog tipa. Nema rešetaka, svima su istavili. Jer se osjećamo slobno, nismo, vjerujte. To je taj strah koji paralizira sve. Jer kad pričamo o strahu, imamo dvije vrste straha. Jedan strah dolazi od Boga koji ti kaže, oni 10 Božih zapovjedi, nemoj čovječe to. Pa nemoj plaši svoga susjeda ako si dobio tu vlast i on će još dao vlast. Nemoj ga plaši, nemoj ga kupovati za sandale. Nemoj mu dati 100 maraka i prijetiti mu i tako dalje. Nemoj. E to je taj pozitivni strah koji Bog kaže preko ovih 10. Nemoj jer ćeš pas u prijetiti. Ako ga mi budemo poslušali, brzo će se oni koji nas sad mrze, brzo će se otimati za našu ljubav. Pogledajte šta je pobjednička vojska, gdje smo došli. Evo nas po ovnovi, okolo vrdudamo, a paše ne nalazimo. Svako mi sva ta priča. Nije to slučaj. To su pozitivne strahe. To je taj strah koji se uvuka u sve nama. Dakle, ja čvrsto vjerujem da smo uspjeli pokrenuti narod. Ali ne dajte da vam ukradu slobodu. Najveći oblik slobode je vaše mišljenje. Nije važno bijelo barveć prijeti. Šta je važno? Važna je sloboda koju mi promoviramo. Kao što nekad nije bio ni važno ovaj Spartak. Ali on je promovirao ovu slobodu i znate na krivu da sve ko je Spartak. Pa se digne jedan, drugi, treći, pet, sto. Jer sada je Brodnja, mogu li ga usporediti sa jednom šumom koju je zima obrštila lišće, na svim područjima, su mi izbija bijeda, siromaštva, nema novaca. A ja kažem, ako mi kažemo da, ako podsjećamo da, savjeta, kao što u proljeće ponovno se obnovi šuma vrati za život, tako će u Brodnju sve se ponovno vrati. Jer mi ljudi kažu, pa Petri je to mudro, nema od toga ništa. Jer se isplati doći na općinu regionalnih snove. Ja kažem, pa to ti isto kad ti padne linija na gunta. Možeš pokriti na koje vraćaš od raka. I za tebi su žene i djece. Ali ako je ne vratiš, dođi do Vrgorca. Dakle, sve ovo što mi radimo ima smisla i ovdje već na zemlji, a posebno u Božim očima. Dakle, ima smisla. I naša misija je ova, biti autentični svjedoci oko opće brige za dobro, jer su uspjeli najvažniju granu društvenog života. Uspjeli su toliko okleveni, oblade, znate zašto? Da se bave vama, to je s nama. I ona prevladava to mišljenje, šta ćeš u politici, to su lopovi i tako dalje. I nama je najvažnija misija biti svijest o tome da se trebamo braniti. Jer kad te iščupa odavde, kad te usadi ili proba predstaviti u Frankfurt na Main, ne više primiti. Jer tamo te dijete uči već u dječju vrtiću
gdje si skrenuli dva muškarca, dvije žene, ko bi to od vas volio toga? A vidite nas, ko naš da se to budale? Ko budale? Šta ćemo mi? To ništa ne vredi. A još smo tu, jer kažem, trebamo se braniti. Ne treba mene niko braniti. Što mi prijatelj sto puta kada me ljubaci u mješalcu, ja ću žurki, nek me vrti. Ali naša djeca neće se znati braniti, jer nisu izrasli. Znate sada pornografija, svima dostupna za garantiranu anonimnost i sve ove prljavštine. A mi gubimo naše svetinje, mi radimo na tijelo, svi svet, veliku gospu, znate što to znači, to je strašna stvar. Jer naša djeca vidjet će da mi nemamo nikakav identitet. Zgrabit će Big Brother, zgrabit će ove sve užasne. I zato kažem, prevažna je stvar da probudimo tu svijest koliko je važno baviti se našom djecom. Jer ako se mi ne budemo bavili, bavit će se drugi. I već se bave preko drugih centara moći. Sada smo izbori. Rekao sam u uvodu neki dan, cijela naša kampanja kada je Saša odgovorio Marijanu. Ja sam rekao Marijanu, neće već, što se mene tiče, neće već ništa nisko. Jer proće se. Trebamo ipak ostati to ljudi. Ali on je to nije izdržao kad je on počeo dijeti neka moja poumstva u ovo. I tako dalje, ja sam ne nazvao Marijan, nije ti to dobro, to je nama plus, jer sam ja prije par dana, kad je Saša imao materijala, to ono. Nije da mi ne bi da se bojimo, nego nisam htio da ovi ljudi koji oni sad plaše, a vidi, ja sam izabrao zloga, ne bojite se. A šta oni rade? Oni plašaju sad ljude sa mnom. Plaše ljude po Međugorju koji su od koje živi, to zna dobro. Plaše ljude po Međugorju koji sad imaju lošu sezonu, kad vam dođe prepi, sve će vas zatvoriti, uvešće vam zabrana rada nedjeljom, općina, ali ove sve u javnim službama plaše sa mnom. Kaže, kad on dođe, gotovo. A ja kažem, već sam dao 50 poruka, ljudi šta vam. Pa svi smo u kreditima, svi smo u nevolji. Hoće ja sad vas tu što vas neko zaprosio, da vam ja sad na vam ne živim. Rekao sam, nema revanšizma. Nema istrajena krivi vina. Niko nikada neće puštiti. Proračno strašno se da spasiti, dok svi nismo završili kvantitu na manju. Ja nisam došao ovdje kada sam rekao nadi neki dan, nigdje nisam ni jedne riječi rekao loše o tom HDZ-u, koji je moj, jer prvo moj, jer sam četiri godine vaš i svih nam. Zašto sam rekao moj? Jer sam četiri godine van moj stavio glavnu poru za projekt HDZ-u. On nam je ukraden, ukrali su nam HDZ-u, neki ljudi. I sad se bave s nama kroz taj HDZ-u. Ja ti sad moram manju reći od ljudi, on ne znam da je umro. Umro, ja kažem. Jer uzeli su nam tu svetinu i sad se s tom svetinu bavim nam. Želim vam reći da nisam nikada jedne riječi kad se nazvao Marijan, da je vam i njemu sam rekao, jer će ovo biti sutra u eteru. Prenešno, a vidite, nigdje nisam kudio taj pad na zemlju. Rekao sam, ko što mate, kad je Saša rekao, još imaš dvije jedini ljubavi za njim. I gledali im taj jadni jedu, ja kažem, sad mi još trebamo da stvorimo tu sliku svaljati. Nigdje nisam pomnio, rekao sam, to je dobro, podržavamo, što nije, probat ćemo napraviti. Ja sam rekao, ovdje imamo put od 84. godine. Čer, nekada je bio administrativno središte. Marije, moj protivljivan, je javna osoba, 12 godina, našao najveću i najvažniju funkciju pored načelnika općine, to je predsjednik opštine. Ja kažem, ako je dobro radio, dajte mu ponovo povjerenje, ako nije, evo nas, istom drugim. I onda kad je išao na odgovor, ponovno sam ga nazvao i rekao, evo, sad je jedan. Ako ideš dalje, počet ćemo od kompasa i sve povjerenje. Jer smo spomenuli broti ovo javno poduzeće, znači oni nisu znali da je javno poduzeće trebalo. 49%, nisu znali. I ne bi to napravili. I mislim da više neće se baviti to prašno, jer s tim ništa neće dobro. Ja pozivam sve vas da izađete na izbor, da povedete svoje najbliže, jer prevažno. Ne morate biti zaokružiti. Zaokružite koga vi mislite da treba zaokružiti, ali izađite.
Ako vam je dobro bilo do sada, zaokružite iste kadrove, znači iste ljude, isti mentalni sklop, istu stranu koja je do 26 godina na vlasti. Znači, da to vrše započeti, da bude 30 godina. Ako niste zadovoljni, evo, mi smo vam prilika i narod, ovako nikad jesmo. Nikad. A nemate drugi od nas. Hvala vam lijepo. Živjeli. Oh,